Dobar večer svima. Meni je veliko zadovoljstvo uvijek pričati o ženskom zdravlju. Smatram da ono izrazito važno i da je jedno putovanje kroz cjelovito zdravlje, kroz cijeli život žene sa posebnim fokusima na prvoj i na drugoj hormonskoj tranziciji. Uvijek kada gledamo žensko zdravlje, na njega treba praktički ulagati cijeli život, posebice kad žena sazrije, negdje od svoje 30. godine, da bi imala jednu kvalitetnu i kvalitetan život kasnije tijekom hormonske druge velike hormonske tranzicije, znači ulaskom u jedno razdoblje perimenopauze, odnosno menopauze, i ulaganje u to kreće negdje u sredinom 30. početkom 40. godina. De facto imamo ogromnu korelaciju između hormonskog statusa, razine hormona i implikacijama na žensko zdravlje. Moramo proći kroz pojedine definicije i kroz određene hormonske odgovore da bi mogli sagledati šta i o čemu se radi. U zapadnoj hemisferi praktički imamo produljenje, bilježimo produljenje ljudskog života, jer kada pogledamo zadnjih 100 godina, kvaliteta samoga i produljenje života imaju i reperkusije na socioekonomski status. Negdje otprilike Hrvatice ulaze u razdoblje postmenopauze, odnosno bilježe svoju zadnju menstruaciju negdje oko 50. 52. godine, što u prevodu znači da u našoj domovini negdje oko 18% ženske populacije nalazi se u razdoblju nakon svoje zadnje menstruacije, što otprilike znači negdje oko 450.000 žena. U realnom smislu to znači da mi živimo negdje između 25 i 30 godina bez aktivne hormonske transmisije, znači negdje između 30 i 40% našeg životnog vijeka. Što to praktički znači u realnom smislu? Da imamo brojne zdravstvene implikacije, nastajanje brojnih komorbiditeta koji se bilježe sa padom hormonske funkcije i sa velikim zdravstvenim promjenama koje obuhvaćaju kardiovaskularni sustav, cerebrovaskularni sustav, osteoporozu, odnosno bilježimo osteopeniju, imamo porast praktički nastajanja zločudnih bolesti. Isto tako imamo ono što je vrlo važno, promjenu kognitivnih funkcija sa velikim mogućim promjenama kao senilna demencija, Alzheimer i brojno odstupanje od psihoprofilu. Imate osjećaj praktički da iz jednog vrsta stila načina života na jedan put kroz jedno kratki tunel, kroz kratko vremensko razdoblje ušli smo u posve novi način i stil života, ali ne samo da tako gledamo same sebe, nego nas tako i okolina definira i doživljava. Kasnije ću napomenuti važnost ne samo socijalne zajednice, nego isto tako i važnost samoga medija kako prezentiraju samu ženu. Ono što moramo upamtiti je da je menopauza de facto posljednja menstruacija, odnosno posljednja krvarenje u ženskom životu, i ta dijagnoza se postavlja de facto retrogradno. Ne ovisi uopće o broju samih ostvarenih trudnoća, ne ovisi o broju poroda, ne ovisi o socioekonomskom statusu same žene, ne ovisi niti o njezinoj rasi, obrazovanju, njezinoj tjelesnoj težini, visini, niti vremenu ulaska u prvu menstruaciju. Često žena griješe da kažu kada radim, dobila sam ranu menstruaciju pa ću de facto i dosta kasno, dosta rano izgubiti svoju menstruaciju. Zapravo ovisi o našem nasljeđu i o broju jajnih stanica s kojima se mi rađamo. Postmenopauza je zapravo razdoblje nakon posljednje menstruacije, dijelimo na ranu, kasnu postmenopauzu, i na seni to obuhvaća razdoblje kada imamo gubitak hormonske aktivnosti koji je u trajanju više od 10 godina, odnosno najčešće nakon 70. godine života. Klimakterije je isto što je sinonim za jednu perimenopauzu, znači razdoblje hormonske tranzicije, kada imamo postupno nestajanje funkcije jajnika, prvenstveno u reproduktivnom, a kasnije u hormonskom smislu. Jer nas žene jajnik definira, obilježava u endokrinološkom smislu, formira nas kao žensku jedinku, lučenje estrogena, progesterona i androstendiona,
Isto tako definirana su u reproduktivnom smislu, jer je folikul, odnosno jajna stanica, ta od koje je moguće nastajanje novog ljudskog bića. Isto tako definirana i u socijalnom smislu, jer formira našu reprodukcijsku dob, koja nastaje nakon prve hormonske tranzicije, znači nakon nastajanja prve menstruacije, zatim našu reprodukcijsku dob i vrijeme druge hormonske tranzicije, perimenopauzu i imamo rane godine postmenopauze. To je jedno vrlo osjetljivo hormonsko razdoblje, te hormonske tranzicije može trajati vrlo individualno od 3 do 10 godina. Obično 8 do 10 godina prije nastupanja, odnosno nastajanje zadnje menstruacije, zadnjeg menstrualnog krvarenja, žene počinju bilježiti određene subjektivne tegobe koje nažalost vrlo često ne prepoznaju u datom trenutku, nego retrogradnim razmišljenjem šta se dešavalo i što se zbivalo, shvaćaju da tada krenula ta hormonska tranzicija. Ono što se bilježi i što žena vrlo često sama shvaća da se nešto sa njom zbiva i na hormonskom statusu je kada dolazi do disrupcije zapravo dinamike menstruacijskog ciklusa, njegovog raspada, odnosno njegovog ili skraćivanja ili produljivanja ili intermenstruacijskog krvarenja. To se najčešće zbiva 3 do 4 godine prije zadnje menstruacije, odnosno menopauze. Ono što moramo znati su određeni i numerički pokazatelji. Znači, negdje u zapadnoj hemisferi uobičajeno je da žena registrira zadnje krvarenje između 50. i 52. godine života. Medicinski termin za kasno nastupanje i kasni ulazak u menopauzu nakon 55. godine je menopauze starda, kada ona nastupa nakon 55. godine. Sve mi poznajemo neku od žena koje su kasno ušle u menopauzu i vrlo često će vam te žene navesti i da su njihovi ženski srodnici, mame, bake, tetke, isto tako kasno ulazile u menopauzu. Također je izuzetno važno napomenuti da negdje između 2 do 10% žena ulazi u jednu raniju menopauzu, menopauzu prekoks, prije 46. godine života. I ono što, jedan pojam koji je meni izrazito uvijek volim naglasiti, da negdje oko 1% ženske populacije će vam ući izgubiti hormonsku funkciju jajnika prije 40. godine života, a 0,1% prije 30. godine života. To su dva podatka koje uvijek treba naglasiti. Upravo zbog stila i načina života kojim danas suvremene žene žive i kojim su one praktički na neki način izložene, gdje mi bilježimo da nas društvo na neki način gura i odgojno da rađamo što kasnije u reproduktivnu funkciju, da ulazimo nakon 35. godine života, a istovremeno se možemo sresti praktički sa gubitkom mogućnosti ostvarivanja same reprodukcije. Tako mi danas nalazimo na 40-godišnjakinje koje de facto žive otprilike u svom emocionalnom smislu prema reprodukciji kao prije 30-40 godina žene koje su bile tada u svojim 20. godinama. Znači, imate 30-godišnjakinje koje još uvijek misle da im je reproduktivni vijek pred njima dalek i moguć, upravo zbog medijske kulture, gdje smo mi izložene praktički jednim pritiskom da Hollywood rađa nakon 40. da je to vrlo jednostavno, vrlo lako i biološki de facto moguće. Zapravo, realnost je sasvim drugačija. Naša reproduktivna funkcija, nažalost, nakon 35. godine drastično opada. Njezin drugi drastični pad se bilježi nakon 38. i potom nakon 42. godine. Nažalost, svi ovi hollywoodski postulati koji se nama nude su vrlo često donirane jajne stanice koje nisu prezentirane u medijima. S druge strane, mi imamo jednu nemilosrdnu ekonomsku kompeticiju gdje korporativni sustav nama zapravo susteže na neki način pravo ostvarivanja reprodukcije ranije, gdje se mi ekvivalentno dokazujemo sa
muškarcima što se tiče radne sredine i prolongiramo praktički ostvarivanje naše populacije dok ne stvorimo jedne ekonomske preduvjete i tada su to obično kasne 30. godine. Tada s jedne strane imamo žene koje nažalost već su ušle u hormonsku tranziciju, suočene sa činjenicom da im je izrazito teško na jedan spontani način ostvariti svoju trudnoću, istovremeno nalazimo na žene koje su u svojim 40-ima trudnice. Znači imamo spektar 40-godišnjakinja sa različitim biološkim praktički slikama od žena koje su već ušle u svoju hormonsku tranziciju, koje su u menopauzi već godinu, dvije ili tri, one koje žele ostvariti trudnoću ili koje su već zapravo trudne. Kako mi procjenjujemo praktički i kako mi te žene možemo na neki način definirati? Vrlo često zbog korištenja oralne hormonske kontracepcije nama ginekolozima je jako skraćen i jako na neki način odsječena mogućnost realnog sagledavanja menstruacijskog ciklusa, odnosno realno sagledavanje što se zbiva u ženskom tijelu. Kada su žene kontinuirane na jednoj hormonskoj terapiji, vrlo teško mogu i bilježiti subjektivne promjene, fine subjektivne promjene koje one mogu zamijetiti, ali jednostavno zbog dinamike i načina života potiskuju. Mogućnosti kojima mi možemo procijeniti šta se zbiva sa određenom ženom i da li je ona još uvijek u svojim ranim 40-im ili kasnim 30-im godinama uopće u mogućnosti ostvariti roditeljstvo se temelji na ginekološkoj, iscrpnoj ginekološkoj anamnezi, na biokemijskim parametrima koje se rade na početku menstruacijskog ciklusa gdje imamo ocjenu hormonalnog profila, odnosno rezerve samog jajnika, koji nas jasno mogu determinirati da li još uvijek postoji vremensko razdoblje da žena ostvari samu trudnoću. Znači imamo ocjenu FSH, LH, AMH, inhibina A i B i vrijednost estradiola, ali i drugih hormonskih parametara kao što su hormoni štitnjače, zatim razinu inzulina i šećera koji su vrlo bitni čimbenici u prosuđivanju šta se zbiva u ženskom tijelu. Jedan odličan parametar koji mi vrlo jednostavno i koji nam može puno toga pokazati je ultrazvučna tehnologija koje možemo vidjeti dinamičko zbivanje na samim jajnicima, ne samo da li su oni zdravi s jedne strane, nego i procijeniti temeljem broja jajnih stanica, odnosno antralnih folikula, da li je žena još uvijek reproduktivno sposobna na temelju volumena samoga jajnika, ali isto tako paralelnom ocjenom endometrija, odnosno sluznice same maternice, da li ono korelira adekvatno zapravo sa nama priželjkivajućim hormonskim statusom ukoliko je on adekvatno promijenjen svojim izgledom, debljinom, tada možemo donijeti zaključak da je ta žena na temelju već ultrazvučne ocjene još uvijek u jednom vremenskom razdoblju kada može ostvariti trudnoću. Ukoliko nalazimo na jajnike koji su, možemo ih nazvati na neki način njemi, da su volumenom maleni, da nemate adekvatni broj jajnih stanica, znači da imamo manje od 5. Ako je volumen same sluznice malen, ako je sluznica tanka i morfološki, znači svojim izgledom i debljinom ne odgovara za dan samoga ciklusa, to je jedan od prvih alarama da bi tu ženu morali uputiti da je njezino reproduktivno razdoblje zapravo skučeno, da su njezine mogućnosti spontanog ostvarivanja trudnoće znatno smanjene i moramo posumnjati na mogućnost ulaska u hormonsku tranziciju. Jedan od parametara koji se znaju javiti, koje znaju žene registrirati, su zapravo neregularna krvarinja koja se javljaju netom prije očekivane menstruacije ili netom iza završetka samog menstrualnog ciklusa, a pri tome moram naglasiti da smo isključili svu moguću patologiju, znači organske uzroke, kronične upale samog grlića, loš papa nalaz i druge pozadinske organske substrate, to nam je prvi znak
da moramo posumnjati na neregularnost hormonalnog profila i uputiti praktički pacijenticu na njezinu hormonsku evaluaciju. Brojna se zbivanja zbivaju u tijelu kada žena ulazi u praktički hormonsku tranziciju. Postoje nama ono što mi registriramo kao objektivne promjene, ali brojne subjektivne promjene koje su zapravo refleksija zbivanja u patofiziologiji samoga tijela kao odgovor na brojna metabolička, biokemijska, odnosno odgovor na hormonske promjene. Imamo bitnu razliku i bitnu promjenu u razini estrogena i progesterona koji nam prvo stvaraju neregularnost dinamiku samoga ciklusa. Zbog promjene razine estrogena mi bilježimo brojne vazomotorne tegobe koje žene bilježe kao valunge. Dinamika valunga zbog toga može biti na skali izrazito različita. Od žena koje ih praktički ne registriraju do onih koji imaju teške praktički svakodnevne promjene koje bitno mijenjaju kvalitetu samoga života, ali i donose brojne emocionalne nelagode od toga da i na sebe navlače pozornost drugih ljudi, da su to izrazito vidljive tegobe koje one ne moraju u realnom smislu biti, ali ih one ih registriraju kao izrazito vidljive, do toga da praktički imaju vrlo velike tegobe prilikom obavljanja kognitivnih funkcija. Isto tako imaju brojne, registriraju se brojne promjene u samome ponašanju, od izrazitih razdoblja same tuge do osjećaja anksioznosti, izgubljenosti, pitanja zapravo o bitku bistvovanja, da li smo sve ostvarili. Dolazite u praktički područje kad dolazi do razmišljanja o tome da li je to što smo ostavili iza nas ili je u našem svakodnevnoj dinamici uistinu tako, jedan osjećaj izgubljenosti i gubitka samoga vremena. Jedan de facto umor koji je prisutan a objektivno zbog nesanice koje često pate žene koje ulaze u hormonsku tranziciju. Jedan gubitak količine muškog spolnog hormona koji dovodi do toga da žene imaju pad mišićne mase i zbog toga imaju fizičku slabost. Zbog promjene hormonske aktivnosti, ne samo estrogena i progesterona, vrlo često kolerira sa promjenom dinamike u radu same štitnjače. Znači, ulazimo u jednu hipotireozu koja dovodi do promjene bazalnog metabolizma koje žene registriraju kao prirast tjelesne težine otprilike negdje između 4 do 10 kg tijekom hormonske tranzicije. Potom se bilježe i kvaliteta same kose, kvaliteta same kože, zbog manjka muškog spolnog hormona promjene libida koje imaju dalekosežne praktičke implikacije na partnerske odnose. Šta se realno u pozadini zbiva? Imamo porast estrogena na uštrb samoga progesterona. Povećana količina estrogena može dovesti do zadebljanja same sluznice maternice. To ima reperkusije na dinamiku samoga ciklusa. Znači, mi imamo anovulacijske cikluse gdje nemamo svog adekvatnog komponenta. Istovremeno može doći do disfunkcijskih samih krvarenja, do organskih promjena gdje se bilježi porast samih mioma, sluznička zadebljanja, odnosno polipi, spotting, neregularna krvaranja tijekom samoga ciklusa, dojke koje se bilježe kao povećane, voluminoznije, isto tako jedan osjećaj nadutosti, ali samih glavobolja. Imamo pad lučenja zapravo centralnog djelovanja u hormonskom sustavu. Imamo pad hormona rasta koji se bilježi nakon 30. i de facto kaskadni njegov pad, pogotovo je naglašen nakon 40. Imamo pad u produkciji androstendiona, dehidroepiandrostendiona i dihidroepiandrostendion sulfata. I to su nam hormoni koje bilježimo kao i biomarkeri samoga starenja. Nakon 30. godine hormonska produkcija muškog spolnog hormona i samoga jajnika
i nadbubrežne žlijezde se vrlo značajno bilježi. Prvenstveno imamo prvo pad iz nadbubrežne žlijezde, znači androstendiona je dehidroepiandrostendiona. Isto tako, kako se mijenja volumen samoga jajnika, kako imamo gubitak jajnih stanica, imamo i gubitak proizvodnje ne samo estrogena, već i derivata muškog spolnog hormona, odnosno androstendiona, što se nama reflektira na jednoj fizičkoj slabosti, na drugačijoj kvaliteti mišićnih vlakana, ali isto tako na promjeni samoga libida. Žene to ne registriraju u prvom mahu na taj način. Bilježe promjenu libida na način da su bezvoljne prema svome partneru i objašnjavajući to praktički jednim kroničnim umorom, stilom i načinom života, jednom fizičkom premorenošću koja se javlja, a zapravo ne registrirajući to da je to sastavni dio jedne hormonske promjene koja se zbiva u sklopu te hormonske tranzicije. Ono što često zapravo žene nagoni da dolaze i javljaju se svojim ginekolozima je praktički ovo što sam spomenula, je promjena dinamike samoga ciklusa, odnosno reperkusije hormonske neregularnosti koje se javljaju takozvanim disfunkcijskim krvarenjima. On je vrlo čest i vrlo često zapravo obilježava razdoblje takozvane perimenopauze, javlja se većinom tijekom te hormonske tranzicije. Uzrokom brojnih hospitalizacija, ne samo u Hrvatskoj, već diljem svijeta, i računa se da negdje do 30 do 70 tisuća godišnje žena odlaze na ginekološke odjele zbog disfunkcionalnih krvarenja i završavaju praktički na evakuaciji sadržaja iz materišta, odnosno na takozvanim kiretažama. Žene smeta nakon nekog vremena duga i obilna krvarenja, prvenstveno zato što im mijenja kvalitetu samog života, osjećaju se nelagodno i radno nesposobne. Reperkusija su hormonske neregularnosti koje sam već prije napomenula, znači imamo stalnu proizvodnju estrogena i samog jajnika ili perifernog masnog tkiva, a zbog promjene kvalitete samih jajnih stanica i zbog neadekvatne progesteronske produkcije nemamo estrogenskog oponenta, dolazi najčešće do zadebljanja same sluznice, odnosno endometrija, i s time nastaju dugotrajna krvarenja. Aparat koji nam praktički donosi brojne odgovore u terapijskom smislu je ultrazvučna evaluacija i ocjena organske pozadine samih zbivanja, jer mi ocjenjujemo debljinu same sluznice. Ukoliko je ona tanka, to su žene gdje mi moramo uvesti drugi oblik terapijskog liječenja, znači ne da žene ne idu na evakuaciju sadržaja, odnosno na kiretažu, već im se uvodi estrogen u terapiji da dovedemo do stabilizacije same sluznice. Istovremeno, kada radimo procjenu samih žena u toj životnoj dobi, nalazimo vrlo često na koegzistentne nalaze, kao što su nam adenomioze, endometrioze, miomi, i koji bitno mijenjaju unos same terapije i unos odgovarajućeg samog terapijskog čimbenika. Vrlo je važno uvijek u razgovoru sa samim ženama ne samo analiza trenutnog ginekološkog stanja, nego i sagledavanje ukupne ginekološke anamneze, obiteljske anamneze, ali i trenutno funkcionalnog stanja oba jajnika, istovremeno i same maternice, da bi mogli bilo privremeno, dugotrajno i zapravo odabrati pravu metodologiju same terapije. Danas na svu sreću na tržištu postoji cijeli niz mogućnosti
odabira samih sredstava, gdje možemo djelovati naravno kratkoročno, ali i dugoročno. Na svu sreću, danas su žene znatno okrenute zapravo svome tijelu, prate dinamiku njegovog ponašanja i praktički sudjeluju u donošenju odluke koje je izborno terapeutsko sredstvo za njihovo zdravlje, prvenstveno misleći sada na trenutno ginekološko stanje, a na nama je kao na profesionalcima da sjednemo, razgovaramo i razložimo mogućnosti samih terapijskih izbora. Drugi razlog, osim ovih obilnih, dugotrajnih krvarenja, zašto se žene javljaju tijekom same tranzicije prilikom izostanka menstrualnog krvarenja, vrlo često uplašene da bi se možda moglo raditi o samoj trudnoći. Prvenstveno isključujemo trudnoću, ali isto tako izostanak, znači sekundarna menoreja, je vrlo često i između ostalog i prvi znak i prvi glas, ne samo pacijentici, već i njezinom ginekologu, da je žena ušla u jednu hormonsku razdoblje hormonske tranzicije. Najčešće nalazimo retencijske ciste, bilo da se to radi o takozvanim folikularnim cistama, gdje imamo rast same jajne stanice, koja ne dolazi do same ovulacije, nego dolazi do nastajanja takozvanog LUF sindroma, odnosno luteinized unruptured follicle, gdje ne dolazi do izbacivanja oocite i dalje nastaje hormonska produkcija, dolazi do zadebljanja same sluznice, menzis nam izostaje, a krvarnje kreće u onome trenutku kada količina estrogena i progesterona kojeg luči praktički ta folikularna cista, više nije adekvatna da može održati stabilizaciju same sluznice. Ili imamo luteinske ciste gdje imamo dalju produkciju isto estrogena i progesterona, ne dolazi do pada njihove razine, isto dolazi do izostanka samog menstrualnog krvarenja. Osim naravno trudnoće, koja nam je primat i u analizi samog izostanka menstruacije, uvijek moramo razmišljati da bi se možda moglo raditi o ženi koja rano ulazi u hormonsku tranziciju, koja ima takozvani POF, odnosno premature ovarian failure, ono što sam napomenula, da to mogu biti 30-godišnjakinje, onih manje od 1% koji će nam ući u hormonsku neadekvatnu funkciju samog jajnika u reproduktivnom smislu, da se može raditi o priraslicama unutar same maternične šupljine kao posljedica samih zahvata, znači samih kiretaža, i tada mi to uviđamo u pomoć ultrazvučne tehnologije prikazom samih tračaka unutar samog materišta, ili anamnestički, znači da je žena prošla određeni zahvat unutar samog materišta i da po samome zahvatu ima izostanak menstrualnog krvarenja, ili se radi jednostavno da je žena korisnica hormonske terapije, bilo da se radi o sizoniku, znači imamo oralnu hormonsku kontracepciju gdje imamo svega kvartalna krvarenja, ili i imamo ženu koja je korisnica materničnog uloška sa hormonskom produkcijom, takozvane intrauterine system koji luči levonorgestrel, odnosno popularna Mirena, odnosno Klaira, koja ima u pola manje doze levonorgestrela u odnosu na samu Mirenu. Ulaskom u razdoblje hormonske tranzicije, razdoblje perimenopauze i kasnije postmenopauze, moramo znati da kliničke promjene možemo podijeliti na rane. To su one koje žene vrlo često i primarno registriraju. Bilo ovo što sam napomenula, dinamikom i promjenom
kvalitete količine samog menstrualnog krvarenja, bilo da se ciklus razvukao, znači oligomenorea, ili da se skratio na 21, 22, 24 dana u odnosu na prijašnju dinamiku od 28, i bilježe vazomotorne teškoće, otprilike negdje do 60% ženske populacije bilježi takozvane valunge, noćna znojenja, nesanice koje ih praktički izmore, imaju nekvalitetnu dinamiku tijekom samoga dana. Zbog izmorenosti dolazi do nastajanja emocionalne nestabilnosti i ostale bilježe prve estetske promjene na svome tijelu, koje su danas naravno s jednim diktatom da samo je društveno prihvatljivo ono što je mlado, žene naravno smeta. Srednjoročne promjene također žene registriraju i dolaze i navode kao svoj problem. To su nam urogenitalne promjene, odnosno promjene na samoj sluznici koje se registriraju rodnice i ulaze u samorodnicu i same stidnice. Zbog nemogućnosti urednog spolnog života, isto tako imamo promjene koje se bilježe nakon duljeg izostanka stimulacije sa estrogenom, to su promjene koštanog sustava, odnosno osteoporozu. Kasnije posljedice koje se bilježe nakon više od 10 godina izostanka hormonske stimulacije su kardiovaskularne promjene, gdje žene praktički ulaze u istu mogućnost kao i muškarci za razvoj moždanog udara, srčanog udara. Žene definitivno značajnije pate od osteoporoze u odnosu na muškarce. Isto tako imamo brojne kognitivne promjene koje žene bilježe tijekom kasnijih životnih razdoblja. Ono što je objektivno, promjene samog središnjeg živčanog sustava, imamo promjenu razine generalnog diktatora koji dirigira hormonske mjene unutar samoga našega tijela, znači GnRH. Imamo promjenu njegovog dnevnog, ali pulzativnog ritma koji djeluje na oslobađanje razine naših perifernih endokrinih žlijezda, znači jajnika, nadbubrežne žlijezde, štitnjače, gušterače. Imamo promjenu u lučenju hormona samoga rasta i naravno sve te objektivne promjene koje se zbivaju u samom našem mozgu imaju svoju perifernu presliku koju žena može subjektivno registrirati. Imamo promjenu samoga apetita. Imamo promjenu termoregulacijskih centara. Čas je ženama vruće, čas je ženama hladno. Imamo valunge koji su izrazito, u pojedinom postotku žena, izrazito neugodni. Žene ih subjektivno doživljavaju vrlo neugodno. Smatraju se žene koje su profesionalno izložene što publici, što svojim bliskim suradnicima, vrlo često valunge zapravo navode da se nalaze u neravnopravnom položaju u odnosu na muškarce ili na žene mlađe životne dobi i da ih to profesionalno na neki način diskriminira. Razdražljivost koja može biti veća ili manja, osjećaj praktički gubitka bilo emocionalnog partnerskog, bilo životnog, koji stvara jedan osjećaj tjeskobe, može dovoditi do same depresije i socijalne izolacije. I jedan strah od starenja koji je, ja bih rekla da je izrazito nametnut stilom, socijalnim stilom i načinom života, sredine u kojoj se nalaze pojedine jedinke, je na neki način neprihvatljivo stariti i neprihvatljivo je biti
društveno se nalaziti u jednoj ranljivoj ekonomskoj praktički skupini. Kako odmiče vrijeme, ono što sam napomenula, nedostatak estrogena, bitno, osim što je on imunomodulator, on bitno utječe na promjenu kardiovaskularnog sustava, dolazi do promjena endotela krvnih žila, isto tako bilježe se i laboratorijske promjene, imamo porast kolesterola i lipoproteina, imamo promjenu u čimbenicima koagulacije, znači mijenjaju se i koagulacijski čimbenici koji mogu dovoditi do periferne tromboze koja može imati dalekosežne zdravstvene implikacije. Imamo promjenu u vaskularnom otporu i time do porasta krvnog tlaka. Imamo zbog promjene hormonskog statusa, manjka estrogena, zbog smanjene fizičke aktivnosti imamo povećanu pretilost abdominalnog tipa ili muškog tipa koja pak nas gura u metabolički sindrom. To nas pak navodi da dolazi do promjena u metabolizmu same glukoze koja se bilježi porastom samoga inzulina, inzulinskom rezistencijom, promjenom u radu same štitnjače koja nas dovodi u hipotiroidizam i daljnju promjenu bazalnog metabolizma i počinjemo se vrtati u jednom začaranom krugu. To nam se subjektivno reflektira na zadusi koja može biti veća ili manja. Kako imamo promjenu tjelesne težine, dolazi naravno i do smanjenih fizičkih mogućnosti koja opet nas vodi više u sesilni način života i smanjenu fizičku mogućnost i to ima daljnje opet povratne implikacije na promjenu kardiovaskularnog sustava. Isto tako do daljnje promjenu distribucije masnog tkiva, a to opet se vraćamo na promjenu u metaboličku promjenu u razini same glukoze koja nas posredno gura u daljnju promjenu lučenje samoga inzulina, podržava inzulinsku rezistenciju i opet se vraćamo u daljnje kaskadne slike. Upravo zbog toga treba aktivno pristupiti već negdje ono što sam rekla u 30. godinama, jer aktivnim stilom i načinom života možemo bitno doprinijeti kvaliteti samog našeg zdravlja. Natjeravši se na jednu pojačanu fizičku aktivnost, mi možemo utjecati dijelom na promjenu distribucije masnog tkiva, na promjenu tjelesne težine. To nam omogućava bolje fizičke mogućnosti, što onda posredno nas dovodi do reguliranja metabolizma same glukoze, smanjivanje inzulinskog djelovanja, odnosno inzulinske same rezistencije, što dovodi do poboljšanja vaskularnog otpora, odnosno s redukcijom tjelesne težine, mi imamo i smanjenje razine samoga krvnog tlaka, a isto tako može dovesti do promjene razine samog kolesterola i lipoproteina, što može zapravo djelovati posredno na endotel krvnih samih žila. Osteomuskularni sustav također bilježi brojne promjene. One su dugoročne. Mi ih prvi put zapravo bilježimo negdje kada imamo izostanak same estrogenske aktivnosti nakon 5 do 10 samih godina. I to su de facto najozbiljnije posljedice postmenopauze. U sjevernoevropskim zemljama se smatra da je lom kostiju najgora moguća posljedica, jer su to tada populacije, prvenstveno se radi o ženama, koje moraju ostati kod kuće, kojih mora neko zbrinuti,
lom, recimo bedrene kosti, ima povećanu incidenciju da dolazi do same tromboze, da posljedično dolazi do moždanog udara, srčanog udara, da morate onda socijalno aktivirati druge osobe koje će djelovati i pomagati praktički ljudima koji su ili hospitalizirani ili postaju trajni invalidi. I upravo zbog toga oni smatraju da se hormonska nadomjesna terapija je znatno bolji protektivni čimbenik u zaštiti žena zbog osteoporoze nego mogućnost dobivanja karcinoma dojke, koju su oni preveli u kroničnu bolest, znatno smanjili smrtnost, nego da žena dobije frakturu bedrene kosti i posljedično da ostaje trajni invalid koji se ne može brinuti o samom sebi ili da posljedično zbog toga dobije moždani udar sa svim mogućim zdravstvenim implikacijama koje dolaze zbog toga. Ono što često žene sa nelagodom navode i ono što im je neugodno pričati su vrlo često se srame i svojim prijateljicama napomenuti, vrlo često i nama profesionalcima se javljaju tek kada im postoje određene situacije neizdržive, a to je nemogućnost kontroliranja samo mokraće, znači jedna inkontinencija, ali isto tako promjene koje su vidljive na koži sluznice i na koži same stidnice. To su kao posljedica znatno smanjene razine estrogenske stimulacije, gdje dolazi do gubitka elastičnosti sluznice. Zbog sluznica gubi svoj elastični, sluznica rodnice gubi svoj elastični nabor. Dolazi do gubitka potkožnog masnog tkiva na samoj stidnici. Isto tako dolazi do gubitka i kolagen stidnice se također mijenja. Dolazi do anatomskih promjena ulaza u samu rodnicu. S jedne strane imate percepciju gubitka svoje vlastite ženstvenosti. Ali ono što je najveći problem, osim same inkontinencije, to su recidivirajuće uroinfekcije koje se najčešće javljaju povrtom Escherichia coli, a s druge strane nemogućnost normalnih spolnih odnosa, dolazi do pucanja same sluznice, do posljedične izrazite nelagodi, izrazite boli, zbog subjektivne osjećaja stida i srama, vrlo često žene ne mogu to artikulirati i iznijeti svojim spolnim partnerima. Dolazi do odbijanja samih spolnih odnosa zbog upravo te boli i nelagode koja nastaje i automatski jednog otuđenja u partnerskim odnosima i jednog zatvaranja u samoga sebi i razvijanje mehanizma jednog velikog straha i boli. Upravo zbog tog osjećaja straha i boli vrlo često žene i odbijaju odlazak na redovite ginekološke preglede. Zbog silnog osjećaja boli prilikom uvođenja, znači prilikom penetracije ginekološkog instrumenta u samu rodnicu. Postoje brojni mehanizmi gdje mi možemo djelovati, bilo uvođenjem lokalne hormonske nadomjesne terapije, adekvatnom edukacijom već tijekom same trudnoće i nakon poroda za sprječavanje inkontinencije, uvođenjem redovito kegelovih vježbi i recimo kegelovih kuglica tijekom zadnjeg tromjesečja nakon samoga poroda i kad zamijetimo da pacijentica ulazi u vrijeme hormonske tranzicije, da se uvode dnevne dinamičke vježbe. A uz antibiotsku terapiju mi možemo uvesti i probiotike uvođenjem demanoze protektivno, da žena na jedan zaobilazni način spriječi ponavljanje urinarnih, vrlo čestih urinarnih infekcija.
Osim što imamo nelagodu koju sam napomenula, koja je zapravo posljedica gubitka zaštitnog sloja, jer gubitkom samoga estrogena imamo manjak proizvodnje laktobacila i glikogena, imamo porast razine pH, imamo isto tako, osim promjene elasticiteta, imamo promjenu u vaskularizaciji proksimalnog, znači izlaznog dijela same uretre i vrata samoga mjehura, i promjenom tih anatomskih odnosa stvaraju se znatno povoljniji uvjeti za povrat urinarnih samih infekcija. Moramo znati da je isto tako većina spolnih partnera žena koje se nalaze u perimenopauzi i menopauzi su muškarci njihove životne dobi ili nešto stariji, koji sami sa sobom nose svoje biološke probleme, to su isto tako učestali prostatitisi, koji se vrlo često ne dovode u fokus rješavanja zajedničkog problema povrata urinarnih infekcija kod žena tijekom tog životnog razdoblja. Nažalost, velika većina žena tijekom perimenopauze i menopauze bilježi ove probleme i svega ih je otprilike 1/3, 25% iskazuje i traži pomoć za odgovarajuće rješavanje problema. Ono što se vrlo često izmakne ispod radara je de facto i promjena samoga libida uslijed manjka proizvodnje androstendiona, derivata muškog spolnog hormona, jer ono, kao što sam već prije napomenula, nakon 30. bilježi se prvi pad njegove proizvodnje iz nadbubrežne žlijezde, a praktički nestajanjem samih jajnih stanica nestaje i njihova produkcija, i negdje otprilike već tijekom prvih hormonskih promjena žena počinje osjećati gubitak samoga libida, odnosno bilježi pad same spolne želje. Terapijske mogućnosti danas su praktički nama ogromne. Ono što je izrazito dobro, da postoji mogućnost danas individualizacije, da se mi kao profesionalci moramo brinuti za cjelovito zapravo zdravlje žene i da moramo gledati na neki način daleko u budućnost, jer naše pacijentice danas žive, što sam napomenula, gotovo trećinu svoga života zapravo bez estrogenske stimulacije, da moramo voditi računa o ginekološkom zdravlju, da moramo educirati pacijentice da bez obzira na osjećaj stida, srama, nelagode i boli koje se javljaju prilikom tog pregleda, je vrlo važno redoviti pregledi jer produljenjem ljudskog vijeka pojavnost zloćudnih bolesti isto tako raste. Prilikom uvođenja terapijskih mogućnosti razgovorom moramo voditi o želji same pacijentice. Nemaju svi isti pogled na terapijske mogućnosti, a isto tako moramo biti objektivni obzirom na ginekološku povijest, ali i na cjelovito zdravlje odgovarajućeg pacijenta. Ciljevi nam moraju biti prilikom uvođenja terapije bilo kratkoročni za rješavanje trenutnog problema, ako imamo recimo neregularna krvarenja, ali isto tako moramo razmišljati o dugoročnim ciljevima, zaštititi tu ženu od kardiovaskularnog incidenta, uputiti ih je u stil i način samog života, zaštititi je od osteoporoze, isto tako uvesti mogućnost same terapije. Danas se pokazalo da adekvatnim vježbanjem, u odgovarajućim uvjetima, korištenjem vitamina D3, unosom kalcija, mi možemo znatno prevenirati osteoporotičke incidente koje se manifestiraju bilo kompresivnim frakturama kralježaka, znači spontanim prsnućem samog kralješka, ili najčešće teškim prelomima vrata bedrene kosti, koji se nažalost
najčešće zbivaju ne vani, nego unutar poznatih uvjeta gdje ljudi žive. I ono što je važno je zdravstvena edukacija. Zdravstvena edukacija mora početi rano. Mora početi već tijekom ostvarivanja same trudnoće. I uvijek ženi treba napomenuti da sve negativne pojavnosti metaboličke koje će izroniti tijekom same trudnoće, hipotiroza, povišeni krvni tlak, ako se zamijeti da dolazi do spuštanja prednje ili stražnje stjenke same rodnice tijekom zadnjeg tromjesečja, znači to su nekakvi sitni detalji koji će značiti da će jako izroniti na vidjelo kad žena uđe u vrijeme hormonske tranzicije i za vrijeme menopauze i uputiti je da pravodobno počne praktički misliti na svoje zdravlje. Mogućnosti su svekolike. Imamo uvođenje konvencionalne hormonske nadomjesne terapije koja uvijek izaziva brojne polemike, da ili ne. Imamo danas na tržištu i bioidentične hormone. Ono što je uvijek važno kod njih napomenuti da oni nisu ekvivalentni našim biološkim hormonima, ali su dizajnirani vrlo individualno za svaku ženu ponaosob. Zato mi imamo uvođenje lokalne terapije koja znatno može doprinijeti kvaliteti spolnog života, ali i sprječavanju inkontinencije, znači primjenom lokalno estrogenskih preparata u kombinaciji sa probioticima i fitoterapijom, koji danas isto tako nalazimo na brojne terapijske mogućnosti na samom tržištu. I ono što je izrazito važno, uputiti pacijenticu na promjenu stila i načina života adekvatnom prehranom i uvođenjem tjelovježbe u tjednu praktičku dinamiku. Tjelovježba, osim aerobnog treninga gdje imamo poboljšanje kardiovaskularnog sustava sa prevencijom incidenata nastajanja moždanog udara, srčanog udara, imamo i prevenciju osteoporotičkih promjena i svih negativnih posljedica koje nastaju zbog toga. Adekvatnom prehranom možemo kontrolirati sve druge pojavnosti, povećanje tjelesne mase koja onda ima implikaciju na povećanje samog krvnog tlaka, ima implikaciju na promjenu u metabolizmu glukoze, kao što sam već napomenula, i sa svim daljnjim reperkusijama. Adekvatni unos prehrambenih proizvoda, tjelovježba, Kegelove vježbe, unos vitamina D. Danas postoje brojne rasprave da li je vitamin D hormon ili on vitamin koji ima svoje implikacije i na samu štitnjaču, ali isto tako i unutar samog metabolizma glukoze. Probiotici koji mogu zdravstveno doprinijeti na stabilizaciju crijevne sluznice i automatski time jedan veliki resurs gdje žive određeni patogeni koji rade disrupciju i koji imaju posljedicu za pojačane uroinfekcije tijekom perimenopauze, menopauze. I ono što je izrazito bitno je rad i edukacija sa samim pacijentima. Ono što mi vrlo često ne spominjemo, ne govorimo i uvijek je nekako spremljeno sa strane i spolno zapravo zdravlje žena u hormonskoj tranziciji. Žene definitivno bilježe promjenu spolne želje promjenom hormonskog samog statusa. Od 30. se bilježi pad u proizvodnji androstendiona i ukupnog testosterona. Pad i pojavnost u promjene u spolnoj želji jednako se bilježi u svim kulturama i u svim populacijama.
mi kao profesionalci vrlo često to na neki način zanemarujemo, nemamo vremena s pacijenticama o tome razglabati i razgovarati. Ono što je bitno napomenuti da je seksualno zdravlje sastavni izrazito bitan čimbenik cjelovitog zdravlja prema definiciji Svjetske zdravstvene organizacije. Seksualna disfunkcija je zapravo odraz cijeloga niza čimbenika koji se nalaze od pada libida, prvenstveno, koje žene vrlo često zanemaruju i ne mogu zapravo na neki način osvijestiti. Ono što imamo je bitne promjene, anatomske promjene same i stidnice i rodnice, koje automatski mijenjaju tehničke mogućnosti prilikom samoga penetrativnog spolnog odnosa, gubitak jedne opće vitalnosti i životne energije. Sve to dovodi do jednog manjka spolnog uzbuđenja i jedne spolne disfunkcije koja onda ima jednu isto implikaciju na same partnerske ovoga odnose. Isto tako postoji i osjećaj nelagode i osjećaj stigmatizacije starijih osoba da oni zapravo ne bi smjeli imati potrebu za, za svojom seksualnošću. To su praktički sve moguće pojavnosti s kojima se mi susrećemo na dnevnoj bazi radeći sa pacijenticama. Ono što je najznačajnije je da će tijekom godina koje će dolaziti zbog promjene populacijske promjene, mi smo nacija koja stari, sve veća količina će žena se nalaziti u toj životnoj, u tom životnom praktički prostoru. Mi kao zdravstveni djelatnici moramo puno pažljivije educirati naše pacijente da bi mogli imati kvalitetniji način života i u socijalnom i u fizičkom i u emocionalnom smislu.